Protekloga tjedna održana je skupština malonogometnog kluba Vinkovci, učilište Studium, na kojoj je bila prisutna većina članova. Još jednom su izglasali povjerenje do sadašnjem predsjedniku Mironu Veselčiću, dok je na mjesto do predsjednika jednoglasnom odlukom izglasan Mijo Mihić. Sad već legenda kluba i kapetan Josip Haluška novi je tajnik. Također jednoglasnom odlukom izglasano je raspuštanje članova do sadašnje disciplinske komisije. Novim članovima imenovani su Davorko Junđija, Domagoj Čuki i Josip Jelinić. Raspušteni su i članovi do sadašnjeg nadzornog odbora. Novima su imenovani Josip Antunović, Dominik Jelinić i Marin Ležajić. Osim izmjena na funkcijama, bilo je razgovora o protekloj, ali i na dolazećoj sezoni. Budući da su kao primarni ciljevi postavljeni oni vezani u stabilizaciju kluba, a ne rezultate, zadovoljstvo je prisutno unatoč osvojenom petom mjestu na kraju sezone. Ipak ostaje žal za propuštenom prilikom juniora, koji su u susretu za treće mjesto ostali bez državne završnice. Među budućim aktivnostima i planovima ističu se školovanje mladih trenera, a želja je i aktivirati još poneku mlađu kategoriju uz već postojeće kadete i juniore. Ubrzo stiže i nova garnitura dresova po uzoru na onu u kojoj je klub doživio svoje najveće uspjehe, a premijera, početak nove sezone kao i nastavak rada ovise o odlukama Nogometnog saveza i Nacionalnog stožera civilne zaštite, o čemu će javnost biti pravovremeno obaviještena.